Big Bass Bonanza je slot igra koja istovremeno ima jednostavna pravila, ali i dosta različitih značajki. Kao i kod većine klasičnih slotova, tako i u ovoj igri igrači primarno do dobitka dolaze tako da spoje iste simbole u nekoj od 10 linija koje se gledaju za isplatu. Simboli su usko povezani s ribolovom, a postoje dva tipa simbola ribe. Jedan tip su ribe koje imaju neke novčane vrijednosti, a drugi su ribe sa značajkom sketer. Ako igrač otvori barem 3 sketera u jednoj vrtnji, aktivirat će bonus vrtnje, a tu će do izražaja doći spomenuti simboli s novčanim vrijednostima. U bonus vrtnjama se te novčane vrijednosti mogu skupljati, a kako bi se skupile, potrebno je u vrtnji otvoriti simbol ribara koji će onda pokupiti sve ribe zajedno s njihovim vrijednostima. Uz to, za svakog skupljenog ribara puni se ova traka gore. Za svaka 4 skupljena ribara, igrač dobiva 10 dodatnih besplatnih vrtnji i njegovi dobici se množe s većim množiteljem. Posljednja razina tako igračima množi sve dobitke s čak 10 i ako uspijete doći do nje, možete računati na neke velike dobitke. Spomenimo da je RTP ove igre 96,71%, što je sjajno usporedbi s nekim drugim slot igrama koje se nude danas. Ako želite znati još više detalja o ovoj igri, kao i saznati neke strategije za nju, posjetite link u opisu, a mi se vidimo u idućem videu.